Dragi gledatelji, prijatelji Božje riječi, ja sam Josip Salajster i srdačno vas pozdravljam u ime cijele ekipe Hope Channel televizije u Zagrebu. U jučerašnjem izlaganju imali smo prilike vidjeti jednu oštru razliku između kraljevstva tame i kraljevstva slave koje će se uskoro ostvariti. Vidjeli smo da je kraj kraljevstva tame vrlo blizu i da će uskoro prema mnogim proračanstvima čitava zemlja biti obasjana slavom Božje ljubavi. Podsjetili smo se da će ljepota Božjeg zakona i evanđelja milosti u posljednje vrijeme obasjati sve narode i stanovnike zemlje i tada će se ostvariti kraljevstvo slave i mi ćemo vrlo brzo gledati našeg predivnog Boga licem u lice. Pavao je u poslanici Kološanima rekao Svraćajte misao na ono što je gore, ne na ono što je na zemlji jer ste umrli i vaš je život sakriven s Kristom u Bogu? Danas okrećemo fokus u jednom drugom smjeru. Na samom početku današnje duhovne poruke pročitat ćemo jednu izjavu mega popularne Hollywoodske zvijezde Leonarda Di Ovaj citat vrlo lako možete naći na internetu, a poznati glumac u javnosti je rekao. Ponekad se pitam hoće li nam Bog ikad oprostiti? ono što smo učinili jedni drugima zatim pogledam oko sebe i jasno mi je da je bog odavno napustio ovo mjesto i zaista kad malo ozbiljnije i poštenije pogledamo ovaj svijet mi vidimo mnoge nepravde i zla koja se događaju gomilanje novca i moći s jedne strane siromaštvo i patnja s druge strane. S jedne strane luksuz, turizam, tehnološki napredak, putovanja, bezbrojni oblici zabave, a s druge strane ratovi, trgovina ljudima, gaženje preko ljudskih duša i teška depresija. U nerazvijenim zemljama milijuni rade kao robovi za par kuna dnevno za bogate moćnike koji dolaze iz drugih krajeva svijeta. Na jednom kraju svijeta ljudi umiru od pretilosti i prežderavanja, a na drugom kraju tisuće svakog sata umiru od gladi ili bolesti. Čak i tamo gdje svega ima u izobilju, mnoge obitelji i brakovi se raspadaju. Odnosi su teško narušeni. Ljudi su na antidepresivima, a psihoterapeuti imaju posla preko glave i još k tome u velikom broju slučajeva varaju ljude za velik novac i poznati hollywoodski glumac, DiCaprio, promatrajući ovakvu sliku čovečanstva, ne izjavljuje da Boga nema, kao što to tvrde ateisti, već da je Bog odavno napustio ovaj svijet i otišao tamo negdje daleko, pitaj Boga gdje. Naravno, glumac Leonardo DiCaprio je u velikoj zabludi. Ako smo ponizni, i ozbiljni u svojoj potrazi za istinom. Vrlo brzo postaće nam jasno da njegova izjava nije neka duboka mudrost i ne drži vodu. A pitanje na koje ćemo danas ponuditi biblijski odgovor glasi gdje je Bog i što radi? Koliko je daleko od nas? Šuti li On ili zaista možemo čuti i slušati njegov glas? I kako to može utjecati na kvalitetu našeg života danas, i na naš pogled na budućnost koja je pred nama. Potaknuti izjavom Leonarda di Caprija, hajdemo najprije vidjeti što Biblija kaže gdje je Bog zaista danas i s čim se On u istinu bavi. Ako vam netko postavi upravo takvo jednostavno pitanje, što ćete odgovoriti? Imamo li kakvo osobno iskustvo na tom području? Imamo li odgovor toliko siguran da smo za njega spremni i umrijeti ako je potrebno? Iako u Svetom pismu postoje jasni i direktni odgovori, odnosno ne postoje jasni i direktni odgovori na apsolutno sva pitanja koja ljudima mogu pasti na um, ipak postoje mnogi važni odgovori i sudbonosna otkrivenja i smjernice za ljudski život i vječno spasenje od na ona najvažnija životna pitanja, Biblija definitivno ima odgovore. Duh Sveti radi 24 sata na dan. Dakle, ponavljam, na početku, vrlo jednostavno pitanje. Gdje je Bog sada i čime se On bavi? U Biblijskoj knjizi Djela apostolska, u 17. poglavlju, između ostalog piše, Bog, stvoritelj svijeta i svega što je u njemu, nije daleko ni od jednog od nas. Dakle, niti od jednog čovjeka, kaže sveto pismo, na ovom svijetu, niti od jednog čovjeka, Bog nije daleko. Na današnje važno pitanje, odgovor pronalazimo i u knjizi proroka Izaije. I ovo je naš zlatni biblijski stih u današnjem izlaganju. U 57. poglavlju, u 15. redku stoji zapisano sljedeće. Jer ovako govori Višnji i uzvišeni, koji vječno stoluje i ime mu je Sveti. U prebivalištu visokom i svetom stolujem, ali ja sam ispotlačenim i poniženim da oživim duh smjernih, da oživim srca skrušenih. Zapazite da u ovim riječima mi upravo čitamo o tome gdje je Bog i što radi. U prebivalištu visokom i svetom stolujem, ali ja sam ispotlačenim i poniženim. Da oživim duh smjernih, da oživim srca raskajanih. Potpuno besplatna Božja milost je dostupna ljudima sada i ovdje. U drugoj knjizi ljetopisa, u osmom i devetom redku šesnaest poglavlja, stoji zapisano Jer gospod svojim očima gleda po svojoj zemlji da bi se ohrabrili oni kojima je srce iskreno prema njemu. Odozgo gleda kao onaj koji je gore, ali je i dolje na zemlji, te ohrabruje i nadahnjuje oni koji su iskrenog srca okrenuti prema njemu. Psalmista je u 34. psalmu zapisao blizu je Jahve onima koji su srca skršena, a klonule duše spašava. Ako pažljivo čitamo u ovim riječima, također vidimo i gdje je Bog i što radi. On je blizu onima koji su srca skršena i spašava klonule duše. Ne znam je li glumac Leonardo DiCaprio dopustio u svom životu da ove predivne istine dopru do njegovog srca. U biblijskoj knjizi Otkrivenje, u trećem poglavlju, Isus govori sljedeće riječi. Evo stojim na vratima i kucam. Ako tko čuje moj glas i otvori vrata, ući ću k njemu i večerati s njim i on sa mnom. Dakle, što ovdje vidimo? Gdje je Bog? Na čijim vratima stoji? Na vratima tvog srca i što radi? Kuca i želi ući i imati posebne trenutke neometanog zajedništva s tobom. Jesi li spremna? Jesi li spreman otvoriti mu vrata i sve prozore svog srca još danas, još sada? Isus je u Mateju 6.6 rekao ti naprotiv kad moliš uđi u svoju sobu Zatvori vrata i pomoli se svom ocu koji je u skrovitosti i otac tvoj koji vidi u skrovitosti uzvratit će ti. Dakle, još jednom, gdje je Bog i što radi? On je u skrovitosti našeg doma, u skrovitosti naših duša, okrenutih prema njemu u molitvi i čeka spreman da nam uzvrati. Mnogi ljudi današnjice, slično Leonardo DiCaprio smatraju i vjeruju da Boga ne možemo čuti jer ili ga nema ili je tamo negdje daleko i ne zanima ga ovaj mračni i izopačeni svijet. Međutim, Bog ljubavi je Bog odnosa i on neprestano nastoji privući ljudska srca u zagrljaj svog oprosta i mira, u zagrljaj istine, u zagrljaj svog duha. Zapravo to je Božja prvenstvena i najvažnija preokupacija. U gradu Strasburu, 38-godišnji muškarac koji je svako jutro rano, koji svako ujutro rano ide na posao, više puta je molio svog susjeda da po noći stiša radio. Jer inače ne može spavati. No ništa se nije promijenilo. Radio nije stišan, i čovjeku je napokon prekipjelo, pozvonio je glasnom susjedu na vrata, uletio mu u stan, uzeo radio i bacio ga s drugog kata kroz prozor. Vlasnik radija je pokušao svoj voljeni uređaj u letu nekako dohvatit i spriječiti pad, međutim previše se nagnuo kroz prozor pa je i sam pao na tlo pored zgrade s drugog kata. Pri udaru je slomio obje noge i ključnu kost. I zapazite, Prvo pitanje koje je postavio medicinskoj sestri u bolnici bilo je mogu li dobiti radio? U velikom broju slučajeva Bog ne uspjeva ostvariti ozbiljnu i spasonosnu komunikaciju s ljudima jer oni to ne žele. Ljude to ne zanima. Oni jednostavno ne žele odvojiti vrijeme, ne žele niti pokušati čuti i upoznati istinu. Tvrdoglavo nastavljaju svojim putem poput čovjeka koji se bacio kroz prozor. Ljudi se čvrsto drže svojih bogova i grijeha, te na taj način i druge uvlače u svoje mračno prokletstvo odvojenosti od Boga. Poznati svjetski književnik C.S. Lewis je zapisao Možeš zanemarivati, ali ne možeš izbjeći Božju presutnost. Svijet je prepun njega. On posvuda hoda neviđen Koliko su ove riječi zapravo drugačije od Dikaprijeve tvrdnje da je Bog odavno napustio ovaj svijet? Koliko je Luisovo iskustvo drugačije od Dikaprijevog? Zar zaista možemo čuti Boži glas? Isus u poznatom razgovoru s Pilatom govori svatko tko je prijatelj istine sluša moj glas. Preko proroka Izaije Isus je rekao, ja sam gospod i nema drugoga. Nisam govorio u tajnosti, u zakutku mračne zemlje. Nisam rekao, tražite me u pustoši. Ja, Jahve, govorim pravo i navještam čestito. Ako tko htjedne vršiti volju moga oca, govori Isus, znače da li je moja nauka od Boga. Drugim riječima, tko je ozbiljan u svojoj namjeri da upozna istinu, imat će svoje vlastito iskustvo sa živim Bogom i njegovom moćnom riječi, osobno će dobiti potvrdu da Bog vjerno stoji i za svake svoje riječi. Na temelju svetog pisma i životnih iskustva mnogih ljudi, jasno je da je Bog blizu svakom čovjeku. Ali hajdemo još malo izoštriti fokus i postaviti sljedeće važno pitanje. Koliko je Bog zaista blizu grešnicima? U poštanskom uredu grada Filadelfije radili su James Austin i Yvette Richardson. Dvije godine radili su u uredu jedno uz drugo. Kao dobri kolege razgovarali su i o Bogu i svijetu i raznim temama, ali nikada o privatnim stvarima. Jedna kolegica, uočila je sličnost između njih dvoje i počela istraživati. Rezultat ih je sve zapanjio. Otkrilo se da su James i Yvette zapravo brat i sestra. Ne polubrat i polusestra, već pravi pravcati brat i sestra, ali oni to nisu znali. Prije više od 30 godina, kad su još oboje bili djeca, njihovi su se roditelji rastali. Otac je uzeo jedno dijete, a majka drugo. I priča je bila još zanimljivija kad se otkrilo da su brat i sestra išli u susjedne škole i da su studirali na istom fakultetu, a da nisu znali jedno za drugo. Gotovo čitav život i vet je imala svog rođenog brata u blizini, a da nije bila toga svjesna. U riječi Bože piše, gdje da idem od duha tvojega Bože? i kamo da od tvog lica pobjegnem ako se na nebo popnem ondje si ako u podzemlje legnem i ondje si bili toga svjesni ili ne bog nam je nevjerojatno blizu i može nam progovoriti iz raznih smjerova jer njegov duh radi 24 sata na dan progovara nam kroz život smrti i uskrsnuće isusa krista o kome svjedoče stari i novi zavjet progovara nam kroz svoju pisanu riječ sveto pismo progovara nam kroz ljude nadahnute i vođene duhom svetim tim istim duhom svetim progovara našem umu kroz našu savjest i univerzalni moralni zakon koji je u određenoj mjeri upisan u srca svih ljudi progovara nam kroz čudesna djela providnosti u našim životima kroz one posebne događaje i okolnosti koje ne možemo pripisati slučajnosti ponekad progovara i kroz snove ili viđenja. Objavljuje se svima kroz ono što je stvorio u svemiru i prirodi koja nas okružuje, zvijezdano nebo i sva ljepota i dobrota čudesno stvorenog svijeta progovaraju nam o Bogu. Ovako govori višnji i uzvišeni koji vječno stoluje i ime mu je sveti u prebivalištu visokom i svetom stolujem ali ja sam ispotlačenim i poniženim da oživim duh smjernih da oživim srca skrušenih raskajanih božju objavu i njegova mnoga nastojanja da s nama komunicira možemo ustrajno ignorirati ali ne možemo izbjeći u bibliji bog ima mnogo imena i svako njegovo ime nešto nam govori o njegovom karakteru i misiji. Jedno od njegovih imena je mudrost, mudrost u kojoj čitam, o kojoj čitamo u Biblijskoj knjizi izreka i tamo o Božoj objavi mudrost govori sljedeće značajne riječi, citiram. Mudrost glasno uzvikuje na ulici. Na trgovima diže svoj glas, propovjeda po bučnim uglovima, na otvorenim gradskim vratima govori svoje riječi. Dokle ćete vi glupi ljubiti glupost? I dokle će podsmjevačima biti milo podsmijevanje I dokle će bezumnici mrziti znanje? Poslušajte moju opomenu gle svoj duh pred vas izljevam hoću vas poučiti svojim riječima koliko sam vas zvala a vi ste odbijali pružala sam ruku ali je nitko ne opazi nego ste odbacili svaki moj savjet i niste poslušali moje opomene mi možemo uporno ignorirati sve božje pozive savjete i opomene mi možemo ustrajno zanemarivati sve prilike koje nam nebo šalje da upoznamo istinu i radosnu vijest o čudesnoj ljubavi Božjoj i blizini dolaska vječnog kraljevstva nebeskog. Mi možemo sve Božje ponude, milosti i oprosta odbaciti i prezreti. Ali moramo biti spremni i preuzeti odgovornost za takvo neozbiljno ponašanje. U biblijskoj knjizi proroka Jeremije u 35. poglavlju piše između ostalog Jer sam im govorio, a oni me ne slušahu. Dozivao ih, ali se oni ne odazivahu. U Bibliji jasno vidimo da Bog ima emocije. Vidimo Boga koji se raduje i slavi, Boga koji pati, Boga koji se ljuti, ali i Boga koji plače. Ipak malo je ljudi svjesno u kojim to posebnim prilikama Bog plače. Evo biblijskog teksta koji se tiče tebe i mene i koji nam otkriva dijelić važne i prevažne istine kada i zašto Bog plače. Čitamo Luku, otvorimo Luku, 19. poglavlje, čitamo od 41. stiha. Kad se Isus približi, te ugleda grad, zaplaka nad njim i reče, kad bi i ti u ovaj dan priznao ono što ti je za mir, ali je sada sakriveno tvojim očima, doći će ti vrijeme kada će te tvoji neprijatelji opasati opkopom, opkoliti te i pritjesniti sa svih strana, sravnit će sa zemljom tebe i tvoju djecu u tebi. Neće ostati u tebi ni kamen na kamenu, jer nisi priznao određeno vrijeme kad te Bog pohodi. Božje pohođenje, Božja objava, Božji govor, Boži pozivi milosti i Božja blizina. To je stvarnost u kojoj živimo. I svi su pozvani. Svima je ponuđena milost, spasenja, oprosta i život vječni. 1945. godine, krajem drugog svjetskog rata, jedan je mladić sjedio psihički slomljen u zatvoru uhvaćen je kao Hitlerov vojnik i nalazio se u škotskom zatvoru za ratne zarobljenike. Imao je dane, tjedne i mjesece za razmišljanje o svemu što se dogodilo i što će doći. Znao je da je njegov rodni kraj u Njemačkoj opustošen ratom i da je sve što je imao pretvoreno u hrpu ruševina. Znao je da preživjeli ljudi iz njegovog rodnog mjesta, žive kao teška sirotinja. Redovito je sanjao noćne more i iznova u snu proživljavao borbe, krvopro, krvoprolića i sve užase rata. A onda se dogodilo ono najgore od svega. U rujnu 1945. godine, u zatvorskom bloku broj 22, svi mladi nacistički vojnici bili su suočeni s fotografijama iz belzana jaušica na jednu od zatvorskih kućica u tišini i bez komentara netko je prilijepio ove fotografije iz koncentracionnih logora tiho i nezaustavljivo njemački zarobljenici postali su svjesni užasne istine i užasnog tereta i shvatili su kako monstruozno izgledaju u očima svojih žrtava. Zar je ovo bila naša borba? Zar je naša generacija riskirala i žrtvovala svoje živote da bi u koncentracionim logorima mogli ubijati i ubijati i ubijati, a da bi Hitler živio? Depresija i očaj stostruko su se pojačali osjećajima dubokog srama i krivnje. Bili su to apsolutno najteži trenuci neizreciv unutarnji užas koji ih je doslovce gušio potopljen oceanom krivnje sve što je ovaj mladić vidio svaka budućnost i perspektiva bili su uronjeni u mrak i očaj i upravo u srcu ove tame počeo ga je izravnije pohoditi sam bog Zapamtite, duh sveti radi 24 sata na dan. Najprije ga je posjetio kapelan koji mu je poklonio Bibliju. S obzirom da je mladi Njemac imao puno slobodnog vremena, počeo je čitati. U psalmima oplakivanja, psalmima tužaljkama, čuo je odjek glasa, agoniju ljudi koji su, koji su se osjećali kao da ih je Bog zauvijek napustio i mogao se donekle poistovjetiti s njima. Čitao je i riječi Isusa iz Nazareta koji je visio na križu i govorio Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? Tako se nekako i mladi njemac osjećao. Međutim, i dalje je njegova duša bila uronjena u najdublju tamu i očaj. Dvije godine kasnije zatvor je posjetila skupina mladih kršćana iz Dizozemske. Pozvali su sve nacističke zarobljenike na jedan sastanak u dvoranu predviđenu za okupljanje većeg broja ljudi. Nizozemci su im otvoreno govorili o tome kako im je u ratu Hitlerova vojska pobila članove obitelji. Govorili su im kako su ostali bez najboljih prijatelja, roditelja, supružnika i ostalih dragocjenih osoba i stvari u životu. Ovo je mladi Njemac, je na sastanak došao u teškoj duševnoj boli i ponovo ga je gutao očaj. Ipak, na njegovo preveliko iznenađenje, nizozemci su im se obraćali kao oni koji su im sve oprostili. Govorili su im o Božoj ljubavi koja na križu u potpunosti isplaća dug krivnje najtežih grešnika. Govorili su im o Božjem oprostu i čudesnoj milosti koja zauvijek uklanja sve mrlje grijeha iskrenih pokajnika. U mladićev život ušlo je nezadrživo svjetlo moćne božanske ljubavi. Doživio je nevjerojatan obrat. U mladim nizozemcima koji su im sve oprostili, ovaj čovjek susreo je živu i moćnu ljubav raspeto Krista. Njegov duh je napokon uskrsnuo i postao je novorođeni kršćanin. Boga je pohodio tamo u njegovoj tami i vratio u život, a nešto kasnije bio je oslobođen iz zatvora te se vratio u rodnu Njemačku. Odlučio je studirati teologiju i postao poznat diljem svijeta. Ime ovog mladog nacističkog vojnika je Jürgen Moltmann. A danas ga mnogi teološki fakulteti u svijetu smatraju jednim od najvećih teologa 20. stoljeća. Jer ovako govori višnji i uzvišeni koji vječno stoluje i ime mu je sveti. U prebivalištu visokom i svetom stolujem, ali ja sam ispotlačenim i poniženim da oživim duh smjernih, da oživim srca skrušenih, raskajanih. I sada postavljamo možda i najvažnije pitanje. Zašto je raspeti Isus na križu uzviknuo, Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? Koliko daleko je bio sveti Bog od savršeno nevinog Isusa iz Nazareta? S obzirom da je nosio na sebi sramotu i krivnju čitavog čovječanstva i sve naše grijehe i kazne u toj dubokoj boli, Isusu se činilo da je Bog beskrajno daleko od njega i da će zauvijek umrijeti i nestati u toj strašnoj tami odvojenosti. Jedan nepoznati autor je zapisao Bez obzira kako se osjećaš, Bog ti je u tolikoj mjeri blizu koliko se Isusu na križu činilo da je daleko. Isusova savršena nevinost i u isto vrijeme beskrajna bol odvojnosti od oca jamstvo su da će Božja neusporediva ljubav biti beskrajno blizu i najvećem grešniku koji raskajanog srca priznaje svoju krivnju i želi mir s Bogom. Poznata duhovna spisateljica Ellen G. White zapisala je Odnos između Boga i svake duše tako je potpun kao da nema ni jedne druge duše na zemlji s kojom bi dijelio svoju brižnu pažnju. Ni jedne druge duše za koju bi dao svojega ljubljenog sina. Leonardo DiCaprio je u velikoj zablodi. Ako misli da nam Bog ne može oprostiti i da je odavno napustio ovaj svijet, njemu kao i svima nama, Bog u svojoj moćnoj riječi poručuje i obećava ako me potražiš svim srcem, daću ti da me nađeš. Jer ja svojim očima gledam po svoj zemlji da bi se ohrabrili oni kojima je srce iskreno prema meni. Jer svatko tko je prijatelj istine sluša moj glas, govori Isus. Filip de Mornej, bio je savjetnik Henrija IV. I u to vrijeme poznati francuski državnik i hugenot. Nekima je bio poznati po tome što mu je prozor prema Jeruzalemu uvijek bio otvoren. Ovo se nekima može činiti kao prazno ili kao nešto potpuno nevažno. Ali to je bio na neki način i znak da je njegovo srce uvijek otvoreno za Boga i njegove uši uvijek otvorene za Božji tihi i nenametljivi glas. Ovaj čovjek bio je otvoren za Božju volju i pozive. Umro je 1623. godine, a samo nekoliko trenutaka prije smrti, ležeći na postelji, izrekao je sljedeće riječi osobi pored sebe. Od svega dobrog što sam učinio, što je zaista bilo moje? O ne, ne govori da sam to učinio ja, već Bog preko mene. Ja sam se do duše trudio, zapravo ne ja, već milost Božja koja je u meni. Na stranu sa svim zaslugama bilo mojim ili bilo kojeg drugog čovjeka. Pozivam se jedino na milost. Besplatno milost. Dragi gledatelju i draga gledateljice, jesu li prozori i vrata tvog srca širom otvoreni za vječnu i predivnu Božju milost? Ako nisu, dobro znaj da te oni sada poziva i kuca. Jesi li spreman? Jesi li spremna otvoriti? ili postoje brižno njegovani grijesi i idoli kojih se još uvijek ne želiš odreći danas i sada skoči vjerom s dječjim povjerenjem u zagrljaj njegove ljubavi koja je spremna apsolutno sve oprostiti i zagrliti te jer te beskrajno ljubi takvog kakav jesi takvu kakva jesi on te je oduvijek ljubio mi ljubavi Nemoj ga danas odbiti jer sutra će možda biti prekasno. Nemoj ga odbiti jer nitko te nikada nije. I nitko te nikada neće voljeti kao onaj koji te satkao u krilu majčinu i koji poznaje sve dubine tvojih tuga, nevolja i tereta. Nemoj nositi teret grijeha i krivnje koji će te slomiti. Danas je za tebe dan koji može biti predivna i predragocjena prekretnica u tvom životu. Potrebno je samo iskrenog srca reći, Bože, ja potpisujem kapitulaciju. Ja ne želim više biti lažni kršćanin. Ne želim više biti rob ispraznosti i grijeha za koje znam duboko u sebi da me uništavaju. Ne želim živjeti dvostruki život. Želim živoga Boga u svom srcu i životu. Želim slobodu i mir. Želim iskrenost i novo srce. Želim tebe, Bože. Prije svega tebe. Ako mu danas predaš sve, jer te beskrajno ljubi, on ti obećava, sigurno te neću ostaviti. Nipošto te neću zapustiti. Biću s tobom u dobru i u zlu, u volji i u nevolji. Biću s tobom i zajedno ćemo biti u svemu pobjednici. Biću s tobom u sve dane do svršetka svijeta. Sa mnom imaš sve, bez mene nemaš ništa. Danas je dan spasenja. Danas je dan izljevanja obilne milosti na tebe. Danas je dan iscjeljenja i oprosta. Danas je dan obnove. Danas je dan kad pucaju okovi sumnje i nevjere. Danas je dan pobjede ljubavi božje. Danas je dan uskrsnuća u novi život. Danas mu predaj sve što jesi i imaš i nikada nećeš požaliti govorim iz vlastitog iskustva, nikada nećeš požaliti. Jer je na tronu svemira onaj koji je umro za tebe i mene. Čujmo svemu završnu riječ. Ovako govori višnji i uzvišeni, koji vječno stoluje i ime mu je sveti u prebivalištu visokom i svetom stolujem. Ali ja sam ispotlačenim i poneženim da oživim duh smjernih, da oživim srca skrušenih. Amen. Pomolit ćemo se. Kralju Svemira, oče dragi, ti koji vidiš sada sve, sve naše misli, naše bitke. Ti koji vidiš sada one koji slušaju kako kucaš na njihova srca. Bože, pomozi da ti se predamo. Pomozi da večeras, danas, doživimo. Da doživimo susret s tobom, susret sa milošću i oprostom kakav nismo još nikada doživjeli. Pomozi i učini da naša srca i srca onih koji sada gledaju i slušaju, da svi, pomozi da svi skupe hrabrost, da ti otvore sve prozore i sva vrata svog srca, da ti možeš ući svojom ljubavlju, svojim oprostom, svojom snagom, svojom vjerom. Svojim spasenjem, svojom radošću. Molim te, iz cijeli srca rastereti. Dotakni, oprosti. Spasi Bože. Pohodi, ti vidiš naše rane, vidiš naše okove, vidiš naše, naše patnje, vidiš naše uzdisaje. Sve to vidiš. I mi ti to sad predajemo, jer ne možemo i ne želimo s tim dalje kroz ovaj život. Sve ti predajemo, uzmi. Uzmi Isuse. Uzmi, a mi ti, na, mi, ti, mi ti, otvaramo. Otvaramo sve. Sve prozore i vrata svog srca i života. I hvala ti što dotičeš i praštaš. Hvala ti što nas prihvaćaš. Hvala ti što si sa svakim ko ti se otvorio, ko ti se predao. I hvala ti što ćeš biti i dalje s onima koji još nisu. Da to učine što prije još dok ima vrijeme za to. Hvala ti što si umiro u velikim mukama za svakog od nas. I što nas beskonačno ljubiš i što ćeš nas spasiti za vječnost po svojoj milosti i ljubavi. U ime Isusovo mi ti predajemo sve i zahvaljujemo. Dragi gledatelji. Hvala što ste bili s nama. Nadam se da su prozori i vrata vašeg srca otvoreni. Budite s nama i sutra u isto vrijeme. Pišite nam, komentirajte, molite se za nas i imajte u srcu prije svega Isusa iz Nazareta. Sutra tema pod nazivom Uđi u ring i ne izlazi. Srdačan pozdrav i obilje blagoslova i duha Božjeg. Doviđenja.